Svaki tvoj ne gledaj, svoj viš pao da ću se ući kao ja. Kade, vrijedim par. Ebo, ako nije ono, a nije. Pošao gore, tamo ima isto jedna mala zgaulica. Ima, a imaju tri prostorije. Ha? Tri prostorije. Gdje? Tamo još jedna i... Tamo još jedna, vidi se tačno kako je naj. Snimim to kamerom.